kad zlatni zraci od zore probude cijel naš kraj. Ulice Gradiške nove sa Slavče. Milan Mikira Pajić rođen je 16. kolovoza 1973. godine u Novoj Gradiški. Rapajić je svoje prve nogometne korake napravio u klubu koji ne postoji već 31 godinu, u Tangu Nova Gradiška, koji je ime dobio po tamošnjoj tvornici alata. Krajem 80. s 15 godina Rapajića je u omladinski pogon Hajduka doveo Ivica Matković i tu kreće priča o čovjeku koji dan danas uživa ikonski status među navijačima Hajduka. Ali ne samo navijača Hajduka, već i navijača gotovo svih ostalih klubova u kojima je igrao. Kada se pisalo i govorilo o fenomenu Marka Livaje i njegove popularnosti, obično se pisalo kako je on prvi nakon Rapajića koji je uživao takav status među navijačima. U sljedećim minutama ćemo dati kratak presjek karijere velikog Mikija Rapajića. ...1991. godine Rapajić je priključen prvoj momčadi Hajduka kod trenera Stanka Poklepovića. No njegov debi je odgodio rat, te se taj debi dogodio tek u travnju 92. godine u 9. kolu prve HNL, kada je Hajduk gostovao u Varaždinu kod Varteksa, a Stanko Poklepović ga je uveo u 82. minuti. Ipak, te sezone Rapajić odigrao samo dvije prvenstvene utakmice i jednu kup utakmicu. U sezoni 1992-93. ustalio se u prvoj momčadi. Te sezone Hajduk osvojio kup s Katalinićem na klupi, a Rapajić je nastupio u obje finalne utakmice protiv Kroacije. No, Rapajića je u legendu pretvorila jedna druga utakmica protiv Kroacije, ona 21. rujna 1993. godine pred punim poljudom. U 80. minuti prilikom rezultata 2-2 Rapajić je zamijenio Andrijaševića. 8 dodira s loptom mu je bilo potrebno da izbaci dva Kroacina igrača i zabije Ladiću u rašlje za 3-2. A detalj nakon gola je više manje svima poznat. Rapajić je poručio Kataliniću da ga slobodno može izvaditi. Naravno da ga Katalinić nije izvadio, a Rapajić je u 86. minuti namjestio gol Mornaru za konačnu pobjedu Hajduka od 4-2. Postoji anegdota da je nakon utakmice na ploči u slačionici napisao "Ja sam Bog". Iz tih vremena postoji anegdota nakon jednog povratka Mikija u njegov rodni kraj. Kada mu je netko u lokalnom kafiću želio platiti piće, on je to odbio uz objašnjenje da će on svima plaćati piće dok bude zarađivao toliko koliko zarađuje. Rapajić je bio član velike generacije Hajduka u sezoni 1994-95. koja je osvojila duplu krunu i igrala četvrt finale Lige prvaka. Često je isticao da mu je jedna od najdražih utakmica bila protiv Legije na Poljudu. To je bilo pretkolo Lige prvaka gdje je Hajduk tražio prolaz u skupine. U prvoj utakmici u Varšavi je Hajduk slavio 0-1, a u uzvratu na Poljudu 4-0. Rapajić je zabio treći gol. Miki je igrao i obje utakmice četvrtfinala Lige prvaka protiv Ajaksa, nakon kojih Hajduk ispao iz Lige prvaka. U Hajduku je ostao još jednu sezonu, no te sezone Hajduk nije uspio ući u Ligu prvaka, niti je išta osvojio. Ipak, i te sezone Miki zapamćen po jednom golu. Zabio je gol Kroaciju u travnju 1996. u prvoj minuti susreta. U konačnici je Hajduk pobjedio 3-2, no ta pobjeda nije pogurala Hajduk prema tituli. Klub se nakon ispadanja iz kvalifikacije za Ligu prvaka našao u besparici, a Rapajić je u ljeto 1996. ošao u Peruđu. U Peruđi je Rapajić nastavio s dobrim igrama. Veliki europski klubovi su se zanimali za njega, a Peruđa je tih godina poznata po tome što je Juventus 2000. godine koštala titule. U posljednjem kolu Juventusu je trebala pobjeda za titulu ili remi za majstoricu s Laciom, no Peruđa je pobjedila 1-0 i Lazio je postao novi prvak. Među onima koji su igrali u tu utakmicu bio je i Miki Rapajić. Toga je ljeta kontroverzni gazda Peruđe Luciano Gauči prodao u Fenerbahče za 6 milijuna eura. U prvoj sezoni osvojio je Tursku ligu. Iako je ondje nastavio s golovima i dobrim igrama, nikada se nije adaptirao na život u Istanbulu. Osim toga, vrlo često je bio u svađama s trenerima. Nisu ga mazili niti lokalni novinari koji su mu zamjerali noćne izlaske. Sve u svemu, epizoda u Istanbulu nije bila baš najsretnija iz njegove perspektive. Rapajićeva dojmljiva epizoda je i svjetsko prvenstvo 2002. godine. Iako je Hrvatska pod Mirkom Jozićem igrala toplo-hladno i u konačnici je ispala iz grupe,
Miki je bio jedan od ključnih sudionika velike pobjede nad Italijom od 2-1 u Ibarakiju. U toj utakmici nas je pomazila i sreća i malo sudačka trojka, no te se pobjede i dalje svi rado sjećaju, a Rapajić je zabio gol za 2-1 popraćen nezaboravnim komentarima Bože Sušeca. Pajić prema Bokšiću, Kanavaro je bio tu, još jedan Rapajić, i hoće li ući, hoće, Miki, pogodak, Hrvatska vodi protiv Italije, 2-1 u Ibarakiju koji će nam ostati u svakom slučaju u nezaboravnom sjećanju, to je Milan Rapajić Miki. Krajem 2002. godine raskinuo je ugovor s Fenerbahčom. Iako ga treneri i novinari nisu voljeli, imao je simpatije onih najbitnijih. Navijača kluba koji su ga pozdravili s velikim transparentom "Nikada te nećemo zaboraviti". Nakon što su mu propali svi inozemni angažmani zbog neslaganja oko visine plaće, Rapajić je odlučio u veljači 2003. godine vratiti se u Hajduk i time izazvao euforiju među navijačima. Nije želio 6 mjeseci provesti bez nogometa, a u tom proljeću zabio je sjajan pogodak Dinamu na Maksimiru kada je Hajduk slavio 0-1. To je proljeće trener Hajduka Zoran Vulić izjavio da je njegova momčad 50% jača kada igra Rapajić. Te sezone s Hajdukom osvojio kup, u finalu je Hajduk pobijedio Uljanik u 2 utakmice, a na Poljudu je u pobjedi od 4-0 Rapajić bio strijelac. To ljeto Rapajić je otišao iz Hajduka te je bio bez kluba sve do studenog. Nakon što mu je propao angažman u Empoliju, završio je u Anconi gdje se zadržao kratko i 2004. je otišao u Standard Liž gdje je igrao posljednji ozbiljni nogomet karijere. Nakon europskog prvenstva 2004. i dolaska Cice Kranjčara na izborničko mjesto, Rapajić je tiho nestao iz reprezentacije, no nakratko ga je vratio Slaven Bilić u drugoj polovici 2006. godine. Rapajić je sudjelovao u onoj velikoj pobjedi nad Englezima na Maksimiru od 2-0. Iz Standarda je otišao 2007. godine, a 2008. je u 2 navrata bila aktualna priča o povratku Rapajića u Hajduk. No od toga nije bilo ništa, pa je Rapajić svoje posljednje nogometne utakmice odigrao u dresu drugoligaša Trogira. Nakon karijere nije bio previše prisutan u medijima, no tamo 2017. javno je progovorio o tretmanu svog sina Borisa Rapajića u Hajduku i tu je ušao u sukob s tadašnjim predsjednikom Ivanom Kosom. O tom sukobu neću duljiti, ali ću istaći jednu istinitu rečenicu koju je Rapajić tada izgovorio, a to je da je sramota da se ljudi koji vode Hajduk diče trećim mjestom. I to je to, veliki Milan Miki Rapajić. Kakve su vaše uspomene na njega? Koji je za vas njegov najdraži trenutak u bijelom dresu? Sve što mislite o Mikiju Rapajiću i njegovim trenucima u cijeloj njegovoj karijeri napišite u komentarima.